U večerašnjoj Bujici na mreži otkrivamo kako je Milorad Dodik smjestio predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine Živku Budimiru. Gosti Bujice su general HVO-a Drago Dragičević i povjesničar Ivo Banac. Ovdje je pronađen jedna savršena forma za mazanje očiju javnosti. Kad vi nekoga optužite zbog korupcije, onda je apsolutno sve dozvoljeno. To je jedna formula koja se primjenjuje ne samo u ovom slučaju, nego šire, i na taj način vam začepe usta i pokušavaju vas politički likvidirati. Ja mislim da je vrijeme da se oko ovih stvari počne jasno govoriti i da se Budimira jednostavno izvuče iz ove situacije koje se nalazi. Naime, dole se može uhititi Hrvat, dole se Hrvat može i ubiti. Dole se i predsjednik i federacije i predsjednik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Znači i Čović se dole može uhititi, i Jelavić se dole može uhititi, i predsjednik Budimir se dole može uhititi. Dole se može ubiti i ministar unutarnjih poslova Jozo Levotar. Dole se mogu ubiti brojni povratnici, a da o tome se ne vodi čak ni istraga. Mreža TV vam predstavlja Bujicu Velimira Bujanca. Provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.